Ponovno raspisan natječaj za ravnatelja arhiva, kao vršitelj dužnosti ostaje Ivan Venir. Peripetijama se ne nazire kraj. U jučerašnjoj nesreći teško ozlijeđeni 51-godišnjak i 22-godišnjak. Iako su izvan životne opasnosti, obojica će biti prevezeni u Zagreb na daljnu medicinsku skrb. Unatoč najavama, park Gradac još uvijek zapušten. Nadležni za Dubrovačku televiziju objasnili zašto se proces uređenja odvija tako sporo. Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Dubrovačke televizije. Nakon što je prošli tjedan srušen, jučer je raspisan novi natječaj za čelnu osobu Dubrovačkog arhiva, ustanove pod nadležnošću Ministarstva kulture. Ima li kraja ovoj zavrzlami, doznajte u prilogu. Do odluke o novom ravnatelju, odnosno ravnateljici arhiva, na čelu mu ostaje vršitelj dužnosti Ivan Venir. Nije sramota poništiti natječaj, sramota je izabrati nekoga ako kasnije bude propast. To, nažalost, se isto znalo događa. Sadašnji vršitelj dužnosti uspješno obavlja svoj zadatak, svoju zadaću. Krenuli smo sa investicijom, što nam je bilo iznimno važno, u obnovu zgrade državnog arhiva i nemamo nikakvih primjedbi na njegov rad, dapače, mislimo da je vrlo korektan. Zanimljivo je kako je odluka o čelnoj osobi isključivo na ministrici kulture, a prošli natječaj poništen je zbog novog zakona o arhivskoj građi. To je ingerenciji upravljanja Ministarstva kulture i onda bi Ministarstvo kulture i trebalo biti to jedino ovlašteno tijelo za imenovanje vršitelja dužnosti jedne državne ustanove koja je pod upravljanjem Ministarstva kulture. U javnosti se špekuliralo i kako Dubrovački HDZ na čelu ove ustanove želi vidjeti svoju osobu od povjerenja, no Franković takve navode odbacuje. Dubrovački HDZ ne postavlja osobu u Ministarstvo kulture. U Ministarstvo kulture postavlja stručno vijeće zajedno sa ministricom i oni će sigurno odabrati najboljeg kandidata. Za komentar smo pitali trenutnog vršitelja dužnosti Ivana Venjera, no nije bio raspoložen za izjave. Marin Ivanović razriješen je dužnosti ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik. Pravomoćna je to presuda Upravnog suda Republike Hrvatske koja ide u prilog Ivanovićevoj prethodnici Vesni Delić-Goce. Nakon što je Ivanovića u prosincu 2016. za ravnatelja imenovalo gradsko vijeće, Delić-Goce je podigla žalbu s argumentom kako Ivanović ne zadovoljava jedan od uvjeta za poziciju ravnatelja, a to je 5 godina rada u muzeju ili 10 godina rada u kulturi. Na gradskom je vijeću sad da imenuje vršitelja dužnosti ravnatelja do raspisivanja novog natječaja. Podsjetimo, sud je 2014. nezakonitim proglasio i imenovanje Vesne Delić-Goce na čelo Umjetničke galerije. Više detalja donosimo u sutrašnjem Dnevniku. Dvije osobe teže su ozlijeđene u jučerašnjoj prometnoj nesreći koja se nešto prije 18 sati dogodila na cesti Komolac-Brgat. Riječ je o muškarcima u dobi od 51, to jest 22 godine, koji će zbog daljnjeg liječenja biti prevezeni u Zagreb. Još su 3 osobe zatražile liječničku pomoć, no pušteni su na kućnu njegu. U nezgodi su sudjelovali osobno i teretno, to jest kombi vozilo, a prometnica je za sav promet bila zatvorena do 19.30. Počelo pretjecati vozilo ispred sebe, a da se nije uvjerio da to može napraviti na siguran način i udarilo je u teretno vozilo koje je dolazilo iz suprotnog smjera. U nezgodi su teške tjelesne ozljede zadobili vozač i putnik iz ovog vozila dubrovačkih oznaka, dok su još 3 osobe iz istog vozila zadobili lake tjelesne ozljede. Svi su zbrinuti u dubrovačkoj bolnici. Protiv vozača slijedi kaznena prijava zbog izazivanja prometne nesreće sa teškim posljedicama. Jučer u prometnoj nesreći oko 20 sati su zbrinuti i hospitalizirane 2 muške osobe, oba 2 hrvatska državljanina, jedan u dobi 22, a drugi u dobi od 50 godina. Oni su sa teškim tjelesnim ozljedama, jedan je i politraumatiziran, a drugi sa multiplim ozljedama, uglavnom stabilno su. Radi težine i specifičnosti njihovih ozljeda, planira se njihov transport prema Kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice Draškovića u Zagrebu, prvog pacijenta danas, a drugoga sutra. Nisu trenutno u životnoj opasnosti bez obzira na težinu ozljeda, jedan ima dosta ozljeda glave i koštanog tkiva, a oba 2 imaju slomljenu zdjelicu i to je razlog zbog kojeg će biti tamo premješteni. Jasno, transparentno i nadasve jednostavno od sljedeće godine bit će upisivanje u dječje vrtiće. O svemu više donosimo u prilogu.
Potpisom na ugovor grad Dubrovnik i trgovačko društvo Flexbit iz Velike Gorice dogovorili su izradu informacijskog sustava za online upise u dječje vrtiće Dubrovnik. Evo, vjerujem da je ovo jedan od koraka kako ćemo našim građanima, naravno onima koji upisuju djecu u vrtić, olakšati cjelokupni postupak samog upisa, a istovremeno će naravno sve biti vidljivo, jasno i transparentno. Svrha ovakvog rješenja je kroz sustav omogućiti bolji i jednostavniji upis, ali ne i samo upis, već i obavljanje svih administrativnih poslova. S naše strane mogu samo obećati da ćemo nakon potpisa ovog ugovora učiniti sve zapravo da bi usluga s naše strane bila čim kvalitetnije isporučena prema vrtiću i da će grad imati jedno novo rješenje kojim će olakšati roditeljima onaj jedan mukotrpan proces upisa djece u dječje vrtiće, jer znate i sami da je to dosta goruća tema generalno razini države. Ovakav projekt od izuzetne je važnosti te donosi kvalitetu i roditeljima i vrtiću. Upis je do godine kraj 4., kraj 5. mjeseca, već kako se dogovorimo. Dakle, imamo dovoljno vremena da sve usuglasimo i da isto tako pozitivna i negativna iskustva vrtića koji su to već primijenili, popravimo i primijenimo kod nas. Gradska uprava, tvrtke i institucije, istaknuo je ovom prilikom gradonačelnik, trebaju biti otvorene i dostupne putem online sustava, a obzirom da su upisi u dječje vrtiće gorući problem, ovakvo rješenje je prepoznato na razini cijele države, te je za očekivati da će već sljedeće godine biti pokriveno 50% područja. Novo priznanje Turističkoj i ugostiteljskoj školi Dubrovnik. Ova škola imenovana je službenim centrom strukovnog obrazovanja u sektoru turizma. Što to znači samoj školi, ali i gradu Dubrovniku, doznajte u minutama koje slijede. Za Turističku i ugostiteljsku školu Dubrovnik ovo priznanje znači kako su u mogućnosti povući značajna sredstva iz europskih fondova namijenjena daljem razvoju škole, djelatnika i nastavnika. Kako za unapređivanje materijalne osnove za školovanje kadrova, tako i za jedno približavanje, a moraš tržištu rada, kako učenika, tako i nastavnika. Naravno, bit će tu i dosta novaca za usavršavanje nastavnika, kako nastavnika struke, tako i nastavnika ostalih predmeta, da bi se na kraju dobio konačni proizvod, a to je znači učenik koji je što više spreman za brzo uključivanje na tržište rada. Ravnatelj ističe kako priznanje nije bilo neočekivano, ali i kako sa sobom donosi dodatnu odgovornost u obrazovanju kadra koji je na tržištu deficitaran. Ne mogu se neke stvari dogoditi u godini dana, mora postojati znači jedan kontinuirani dobar rad svih zaposlenika škole zajedno sa cjelokupnim vodstvom škole koje mora osigurati sa osnivačem dobre uvjete. Nastavno na ovo priznanje kreće uređenje Vile Čingrije koja će biti dodatni objekt za obrazovanje i osposobljavanje u sklopu centra kompetentnosti. Pa neka procjena da ćemo mi dobiti otprilike nekih 60 milijuna kuna na raspolaganje za uređenje i opremanje Vile Čingrije. Sredstva će biti dostatna. Vjerujem da će to biti projekt koji će krenuti u narednih 2 godine u samu realizaciju. Za obnovu Vile Čingrije potrebna je suglasnost konzervatora, a važno je napomenuti kako su u Turističkoj i ugostiteljskoj školi popunjeni skoro svi ovogodišnji upisni kapaciteti. Unatoč javnim raspravama i imenovanjima povjerenstva za uređenje, park Gradac je još uvijek zapušten, te se po pitanju uređenja još uvijek ništa nije napravilo. U nastavku donosimo zašto. Zamjenica gradonačelnika i članica povjerenstva za uređenje parka Gradac rekla nam je kako se povjerenstvo sastalo nekoliko puta, te da je utvrđen program s kojim će se ići na javni natječaj, vjerojatno na jesen. Osim samoga parka, dakle tema je bila isključivo park Gradac, odlučili uključiti i susjedne prostore koji nisu u vlasništvu grada, a odnosi se na prostor parkinga u vlasništvu biskupije, te jedan manji dio koji je u vlasništvu sveučilišta, da bi li se kroz anketni dio natječaja dobile neke potencijalne ideje razvoja i tog prostora. Jedna od članica povjerenstva rekla nam je kako se na održanim sastancima nije došlo do konkretnih rješenja.
i ništa osim što smo se dogovorili da ćemo imati sastanak i da ćemo na njemu razmotriti eventualne one primjedbe građana i sve ono dalje što se može eventualno uklopiti u takve projekte. Tokić napominje kako će u konačnom rješenju Gradac biti isključivo park bez uslužnih sadržaja. Gore se ne predviđa nikakav čvrsti i nikakav montažni objekt koji će davati bilo kakve usluge, dakle unutar obuhvata parka Gradac, nego isključivo pješački koridori i hortikulturno uređenje kojim će se taj prostor oplemeniti. Ono što je prošlo nezamijećeno je da je jučer bila 120. obljetnica otvorenja parka Gradac, koji je nekad bio jedan od ljepših parkova grada. Za sada se obećava kako će prvi dio projekta uređenja parka biti gotov tijekom ove zime. Plavi orkestar, legendarna sarajevska skupina, nastupit će u petak u kampu Solitudo u sklopu festivala Ljeto u Valamaru. Više detalja donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije obavio je peto redovno ispitivanje mora prema programu utvrđivanja kakvoće mora na morskim plažama. Ispitivanje je obavljeno na 118 plaža, na 112 je more ocjenjeno kao more izvrsne kakvoće. More na plaži hotela Epidaurus u Cavtatu, plaži Prapratno u općini Ston i Smokovjenac u Župi Dubrovačkoj bilo je dobre kakvoće, a na plaži Mlini i Srebrno te u Kobašu more je ocjenjeno zadovoljavajućom ocjenom. Nastavlja se niz koncerata u sklopu festivala Ljeto u Valamaru. Nakon Jure Stublića i grupe Film Masima, grupe Letu Štuke, Nena Belana i Fiumensa, u petak 27. srpnja nastupit će legendarna sarajevska grupa Plavi orkestar. Za sve posjetitelje koncerta, koji će u kampu Solituda započeti u 21 sat, bit će osiguran i besplatan parking. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži sutra 25. srpnja od 8.30 do 15 sati bez napajanja električnom energijom bit će ulica od Čempresa, Brdasta i dio ulice od Gaja. Sutra od 18.45 na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o ravnopravnosti Barijere. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Iako je temperatura mora ovih dana za koji stupa niža nego inače, u ljetnim radostima uživaju turisti, ali i domaći. Idealno osvježenje u ovim vrućim danima je more, stoga i ne čuti da su plaže i uvale pune kupača. Ovo je moj prvi dan ovdje, jutro sam stigla, plivala sam u moru prije nekoliko minuta i moram priznati da je jako hladno, ali sunce je toplo i grije, što je dobro. I dok su jedni uz literaturu uživali u suncu, drugi su unatoč malo nižoj temperaturi mora zaplivali. Mislim da je vrijeme lijepo, more je toplo, već sam dva puta plivao. Savršeno. Za mene je vrlo ugodno. Čak je toplije nego ima dva dana, samo valovi malo remete. Ali ugodno plivanje svakako. Ima i sunca, tako da je pravo uživanje. Da je Dubrovnik ipak nešto više od sunca i mora, kako se nerijetko opisuje ponuda Jadranske obale, dokazuju posjetitelji koji su sunčan dan proveli u šetnji i razgledavanju kulturnih znamenitosti. Zaista smo iznenađeni i oduševljeni Dubrovnikom. Ovo je pravi povijesni grad sa sjajnom atmosferom i mnoštvom turista. Uz fotografiju i grad u pozadini, ovaj godišnji odmor mladom španjolskom paru zasigurno će ostati u lijepom sjećanju. U Dubrovniku se u sklopu 69. dubrovačkih ljetnih igara održava međunarodni violinski masterclass radionice koje vodi proslavljeni violinist Stefan Milenković. Donosimo razgovor s umjetnikom. Ljetnikovac Bunička boga i ove je godine mjesto susreta mladih studenata i umjetnika svjetskog glasa, a iako se radionice održavaju u umjetničkoj školi Luke Sorkočevića, završni koncert će biti u renesansnom Ljetnikovcu. Ja sam tu u suštini da im pomognem na svaki način, na bilo koji način, da što više za tih 7 dana, što je i mnogo, ali i nije u stvari, da što više razviju svoje potencijale. Cilj radionica je pomoći mladima, usmjeriti ih kako bi bili spremni kao umjetnici. A Dubrovnik kao mjesto održavanja nije slučajan odabir, jer spaja zanimljive stvari. To je nešto što nema svuda. Znači, ne radi se samo o sviranju violine, nego se radi o tome da ste inspirisani 7 dana, a nema boljeg mjesta na svetu da se inspirišete nego u Dubrovniku.
7 dana, 5 do 6 sati predavanja dnevno, individualne lekcije i grupni sat. Tako će u tjednu pred nama izgledati radionice na kojima će se, uz ostalo, puno raditi na metodologiji violine. Pokušavam da to bude sveobuhvatno i da svi osjete da smo svi tu stvari zajedno jedni za druge i da je sve u svrsi da uživaju što više u violini kao instrumente i u muzici i da to onda prenosi na publiku. Masterclass Stefana Milenkovića održava se u organizaciji zaklade Kaboga Stiftung i Dubrovačkih ljetnih igara, a završni koncert održat će se 29. srpnja u Ljetnikovcu Bunić Kaboga. Bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam lijepa na pozornosti. Do sutra, srdačan pozdrav!